širom papira, jer tako je vidio i tako je znao. Učiteljica reče: "Što radiš, mladiću?" "Slikam cvijeće," dječak je reče. A ona će na to: "Sad nije vrijeme. Uostalom, zeleno je i crveno cvijeće. Postoji način kako se stvari rade. I sve ima svoje vrijeme, dječače. Moraš pokazati brigu i za druge. Ti ovdje nisi jedini đač." Još na kraju reče: "Mladiću, znaj, crveno je cvijeće i uz njeg zeleno lišće ide. Ne gledaj u njom neke druge boje, jer takvog oduvijek svi ljudi vide." No dječak reče: "Toliko je boja u suncu jutra, toliko boja u dugi ima. Toliko mnogo boja u cvijeću, ja ih sve vidim i služim se njima." Ukud ga na to učiteljica stavi i reče: "Za tvoje dobro, dječače, toliko je boja u suncu jutra, toliko boja u dugi ima. Toliko mnogo boja u cvijeću, ja ih sve vidim i služim se njima." Učiteljica reče: "Pa ti si zločest. Postoji način kako rade svi. I ti moraš pravilno slikati cvijeće, zato za mnom ponavljaj ti. Svi znamo, crveno je cvijeće i uz njih zeleno lišće ide. Ne gledaj u njem neke druge boje, jer tako ga oduvijek svi ljudi vide. No dječače, ostaćeš tamo sve dok ne shvatiš kakav trebaš biti i što pravila znače." U putu je sjedio sam, strah mu kroz misli poteče. Pa dođe do učiteljice i ovako je reče: "Točno je, crveno je cvijeće i uz njih zeleno lišće ide. Ne vidim u njem druge boje, jer tako ga oduvijek svi ljudi vide." Dosta je vremena prošlo tad, preselili su se u drugi grad. U novu je školu dječak krenuo i evo što je tamo doživio. Učiteljica mu se nasmiješila i rekla: "Zabava je slikanje. Toliko boja u dugi ima, hajde da ih naslikamo sve." No dječak je samo uredno redao jednako crveno i zeleno cvijeće. A kad ga upitaše zašto to radi, evo što im on reče: "Svi znamo, crveno je cvijeće i uz njeg zeleno lišće ide. Ne treba ga nikad drugačije slikati, jer takvim ga oduvijek svi ljudi vide."